Nisi Isi Marija, draga braća i sestre. Nalazimo se u zagrebačkom naselju Stenjevec, a naši domaćini su Dora i Kvirin Polondak. Mladi bračni par, evo u braku su tek četiri mjeseca. Danas će nam pričati o svom životu i odrastanju i djetinstvu u tradicionalnoj vjeri koja je poslije prerasla u pravu živu vjeru. Također će nam pričati kako su se tražili za vrijeme svog mladenaštva, ali i o svojoj vezi i hodanju koja ih je približila dragom Bogu još i više, gdje su dobili i poziv od dragog Boga da stupe u obitelj. Također će nam, to jest u brak, također će nam pričati i o tome kako su se prije toga dugo, dugo molili za svog budućeg supružnika. Dragi moji polondaci, hvala nisi Marija. Uvijek. <laughs> Kako ste? <laughs> Super smo, dobro smo Evo, odlično, odlično. Baš mi je jako drago da imamo u emisiji ovako jedan mladi bračni par, lijep, drag, pametan, jako ste sposobni, imate puno interesa. Uh, Biće pravo zadovoljstvo s vama razgovarati večeras i družice. Evo, i nama je drago da si došli kod nas. I nam Do, s tobom razgovarati. Bogu hvala. Evo, s obzirom da je sastavni dio emisije i kuhanje, Dora, što ćemo večeras sklopati praviti? Pa zelenu tjesterinu sa tunom na crveno. Odlično, dalmatinski, ja. Da. <laughs> a so, a će a, za bilj... desert bučnica. Znači, da, da, se. Da, evo tako da. <laughs> Lazak, Prva <laughs> liga, ekstra, ekstra. Evo, dragi gledatelji, još jedan vrhunski blagosljen tek je pred nama. Ostanite s nama do kraja. Dragi moj Kvirine, ja sam čuo da je naša draga Dora od jedne dobre kolegice, u stvari od njene bake, dobila pun gepek buča. Je, pa smo se sad malo, moramo sad malo to i potrošiti. Moramo, to, e, moramo s toga riješiti. Moramo riješiti, da. A ti ćeš bolje nego blagoslovljen na teku. Da, evo. Pa što će nam onda praviti? E, bučnicu. Bučnicu, opa! To je vrh. Tak da evo, imali smo za juku. A znaš imamo, to A probali smo, probali smo već par puta, pa valjda će onda, onda dobro. Pa gdje nam onda reci, evo za ovu vašu verziju bučnice, što nam točno treba? E, Boča, e, sir, vrhnje i jaj. I kore. Mi, mi smo, imamo ih tu spremne, tako da evo. Može, može. Ćemo Možemo da u akciju. Stavljamo buču. Uh -huh. Tako. Mi smo nju naribali, ocijedili. Aha, bravo, bravo. I nište stavljamo sir svaka čast. Stavljamo si. Jel inače voliš kuhat? E, Pa volim, ali evo, tajna je, počeo sam u braku sad. O, ovaj, super, više. pa to je to. Pa Prije pa to sam to ti to. bio samo roštilj, a sad sam se prebacio i na... A neka, vjerojatno, i na nekad, ove stvari, vjerojatno nekad je nekad i kuhate zajedno, tako? Je, je je. je, je. Malo se dijelimo, malo skupa, tak' da ono, kako možemo. I jaja. Jedno nam je dovoljno. Jedno nam je dosta. Sad ćemo to promiješati. Dobro. Kvirine, čujem da vi ti i Dora ovu bučnicu volite napraviti pa odnijeti svojim planinarima, ekipi s planinarenja. Volite planinari? E, je, tako? mi smo ti planinari i tako smo se upoznali. Evo, bravo, veš, bravo. A šta da kaže da ekipa na bučnicu? Pa evo, njima se svidjelo, tak tako smo ovdje i završili. <laughs> A planinari vole da, papet, jel? Tako tak pa da, vole vole tako da, bila im je fina. Dugo se baviš planinarenjem? E, cijeli život sam bio u penjanju, a onda sad, ono, skupa smo i upoznali smo se na planinarenju i sad skupa planinarimo ono, i kroz kako, vezu i kroz brak i Je to neki klub, društvo, što je to? Pa mi smo ti u biti u tom, e, ajmo reći, to ti je grupa prijatelja. Aha. Izletnička katolička sekcija X. Bravo. ovaj, ubiti, je to u biti tamo smo... neke župe ili zajednice? Pa, to je za sad grupa prijatelja. i ovaj, tako, mi skupa planinarimo i to ti je to. Uskoro ćemo vjerojatno postati udruga, ali za sad smo ovako ekipa. Bravo, je li to sve va ekipa vaših godina ili...? To su ti sve studenti, ono, radnička, mladić, na ono, prilike naših godina. Super, čer, tako, ček, ono, bili smo i na ovim okolnim planinama i mm -hmm. evo, do Triglava smo došli, to su ti naši... Vrh. Jel se teško planinarski pa je. Je, yeah. <laughs> yeah, neću te lagati. Nije to baš slijeme, yeah, a? Je, <laughs> yeah, je, teško je. Kvirina je smjesa nam je spremna, ali možemo sad kore mazati? Je, yeah. ovo smo sad izmiješali i sad ćemo kore namazati. Bravo, bravo. Nije baš da bi se muškarci uhvatili rad pitu, jel da kvirina? A evo, tako smo se nekak mi podijelili, ovaj mene ti zapadnu djesta <laughs> <laughs> i pite. Um, e sad ćemo je malo nauljit, da ih možemo spojiti Ali dobro tebi to ide. Dobro ti si ovako baš izrazito sposoban i inteligentan, ti si inženjer, jel' tako? Jes, jes, jes. Tak da evo ja te tako malo i u kuhinji sam, bravo, onda bravo, bravo, bravo. Na, na taj način orijentiram.

vinom, da se to ne, da ne bježi nadjev. Čević, sve se fore polovi. To smo skužile da je to dobra forica, znači ove rubove sa vinom. A ček, nisi mi rekao, jel te ovo neko u familiji naučio ili si ono sam? Ne, ovo smo ti sami, sam smo u baku bili prva dva puta, smo imali malo na telefonu, ovaj, aha, aha. Kak, da, kak da, šta, ali onda smo, onda smo onda sam polovio, tako da, eto. A odakle je baka? Moji su iz Zagreba. Aha, ali moja je porijeklom iz Međimurja. Eto, pozdravljamo i, baku. Da, eto, Dobru i baku, baku. i baku. da. Eto. Evo, ovo nam je prva. Bravo, bravo. Eto, sad još. Baš je... ono, inženjerski. <laughs> Evo ga, tu smo još sad ušuškali. Odlično, odlično. I sad iz početka. Idemo sljedeću. Jel želiš ti probat sad kad si vidio kak to ide? Ajde. Ajde. <laughs> Dobro, znači... Jel ja, ono... stavi si prvo ovu jednu. Prvo jednu. Ups. Dobro. Pa onda malo ulje, jel? Mm. Saš ti vid staro kuhara. <laughs> Samo ti to slobodno, slobodno ti stavi dosta, da se to zalijepi. Stavi u pečnicu. Da. Koliko dugo i 100, na koliko stupnjeva? 180, neki 20 minuta, 25. O, tako. pa to je za čas. Ovisi koliko smo debelo namotali. <laughs> Draga Dora, dragi Kvirine. Baš mi je drago da jedan ovako mlad par imamo u blagoslovenom teku. A, evo Dora, počet ćemo od tebe. Mm -hmm. Ti si odrasla u Zadru u jednoj tradicionalnoj katoličkoj obitelji išlo se na misu, molilo se, tu si neke temelje dobila koje si poslije o Bogu hvala uspjela razviti dalje u jednu živu jer, Evo, možeš nam ti ispričati kako je izgledalo tvoje odrastanje. Da, pa evo, rođena sam u Zadru. Tamo sam živjela dok nisam upisala fakultet. Ovaj, u, u mladosti dosta smo išli, išli smo svake nedjelje na misu, molili smo se na večer, ali nekako kako smo odrastali to se malo izgubilo. Ali meni je zapravo ostalo, ostala ta molitva samo večernja, ali mi je ostala. I uvijek sam nekako imala pri ruci molitvenik, nekako sam to čitala i tako nekako ono čemu si izložen, to te na kraju zapravo izgradi i ne mogu reći da sam da ono da sam poznala boga e, kao većina ono kasnije u životu nego naprosto sam tome bila izložena od malena. Na tebe je puno utjecala i činjenica da si obitelji imala i časnu sestru. Pa da, zapravo. Koliko god, ja, koliko god ja to nisam svačala, to je zapravo dosta na mene utjecalo jer ona bi stalno, kad god bi bio neki rođendan, ona pokloni krunicu. Ona pokloni molitvenik, ona pokloni nešto ili nekog anđelčića ili nešto tako. I meni to tad nije ništa značilo. Bilo, nisam htjela takve poklone, nisu mi bili baš zanimljivi. Ali ono, kako bi mi soba već bila puna anđela, puna molitvenika, tih knjižica, ja bi tako, bila sam znatiželjna pa bi pročitala. I tako nekako zapravo sam poznala i Boga, i svece, i Bibliju i, i sve. Dok si bila mlada i dok si odrastala u Zadru, malo je ipak postao jedan problem, to je manjak duhovnog sadržaja. Kako da. je to utjecalo na tebe? Pa ja sam se pokušavala pronaći u, tim, u zajednici u Frami, ali to zapravo nije još bilo oformljeno. Oni baš nisu imali neki kompas, nisu baš imali ni duhovnika i to. U Zadru to tad nije, nije baš zaživjelo. Ovaj, sad je puno drukčija priča nego što je bila prije deset godina. Sad stvarno ima sve za svakoga i obiteljskih zajednica i molitvenih zajednica i svakakvih sadržaja, ali tada toga nije bilo. I ja sam bila vrlo tužna zato što sam volila crkvu i volila Boga, ali zapravo se nisam nigdje uklapala, nigdje se nisam mogla uh, pronaći, nigdje nisam mogla naći to zajedništvo i ljude koji vjeruju iste stvari što i ja. Probala si kroz framu, ali nisi se baš tamo pronašla. Pa da, mislim, ta frama imala svoje probleme u početku što nije imala duhovnika, što su to bili ljudi koji stvarno nisu imali neki smjer. To je bila grupa prijatelja koji su se eto nalazili u crkvi, ali baš tu nije bilo nekih temelja, ni nikog da to usmjeri. Tako da zapravo sam ja iz toga izašla razočarana. A, zatim si upisala fakultet u Zagrebu. Da li si se tu pronašla ili je isto bilo lutanja i izgubljenosti? Pa zapravo sam prvo vrlo ozbiljno shvatila svoju prvu godinu faksa i htjela sam stvarno i um, iskoristiti u najbolje moguće, ali da... Ono, da dosta naučim, da se potrudim, da se naviknem živjeti u Zagrebu i to bilo mi je dosta izazovno. Ovaj, jedan prijatelj me pozvao da dođem u Framu i onda sam se odazvala. Ali tamo su većinom bili ljudi iz kvarta, mlađa ekipa i tako. I bilo mi je dosta daleko i nekako se tad bio mi je dost faks, dosta težak. Imala sam neke zdravstvene probleme i nisam se naprosto tamo, nisam tamo naprosto ostala. Ono što sam tamo tražila je više neko isto i negdje neko mjesto gdje pripadam nisam zapravo tražila tada još neko mjesto gdje bi ja služila. Eto, to je ono tek došlo sa kasnijim instrukcijama i mati slobode i tom uključenju u instruktore i pomaganju djeci gdje sam zapravo onda kasnije krenula to i radit sa strane i eto. Kako si došla u Zagreb, pa si se tražila, pa je Frama isto nije zadovoljila, ali evo, kažeš, došla si, otkrila si Salezijance. Uh -huh. Kako si se tamo smjestila, da tako kažem. Pa zapravo tamo više nisam tražila da me prihvate, nisam više tražila da se uklopim. Naprosto sam došla služiti. Tamo sam, ono, kad su bili oratori i bi prala suđe, družila sam se većinom sa djecom, držala sam instrukcije, tako sam najviše upoznala djecu i koliko je zapravo njima bitno mentorstvo i koliko je njima potrebno više nego od samih instrukcija. I Eto, to je zapravo bila skroz neka druga dimenzija gdje sam ja zapravo od prije, od načina života gdje sam ja zapravo tražila gdje ću, gdje ću se ja pronaći, gdje će meni biti lijepo. Tu sam zapravo došla, došla nekom drugom pomoći i tu su zapravo došli najveći plodovi kasnije. Kvirine, sad ćemo malo razgovarati s tobom. Ti imaš vrlo sličnu priču poput Dore, dolaziš iz tradicionalne kršćanske obitelji. Pa da, slično kao je kod Dore. Molili smo dok smo bili mali, ovaj... E, recimo redovito, ono prije spavanja i to. E, moji su išli, e, išlo se nedeljom na misu, išlo se za blagdane. Ali nekako kako smo odrastali, tako smo i brat i ja sve, sve manje išli. E, tako da ono, ja nisam nikad baš izgubio taj odnos sa Bogom, ali sve je to nekako bilo sve manje i manje, ono, kako kak sam ulazio u pubertet, kroz srednju školu i to. Nekako manje se išlo, manje se išlo na misu, manje sam... Polako je taj odnos sa Bogom i ta molitva je bila... Bilo je, uvijek je bilo, ali nije možda bilo toliko koliko u, u djetinstvu. Dora se u svojoj mladosti dosta tražila, probala je framu, pa našla se na kraju kod salezijanaca. Jesi li ti isto tako tražio svoje mjesto? gdje ćeš se uklopiti da bude neko društvo bliže Bogu? Pa u toj mlađoj dobi nisam. Ovaj, za vrijeme osnovne i srednje škole ja sam u principu no, prakticirao osobnu molitvu i to, ali nisam ja znao da postoje baš mladi u crkvi. Nisam, nisam bio uopće u, u crkvi aktivan, niti sam, kao što sam rekao, baš redovito išao. Živio sam, recimo, više tim svjetovnim životom, osim što sam ono, prakticirao molitvu, ali to je bilo dosta onako dječji i to i nisam, nisam baš, nisam bio aktivni vjernik. Kvirine, upisivanje fakulteta i taj početak studiranja je bilo jedno vrlo, vrlo turbulentno razdoblje za tebe. E, pa da, kroz srednju školu sve je nekako sve išlo relativno glatko i tu sam se ja polako pred kraj srednje e, malo odvojio od Boga i malo i ta molitva bila sve slabija. Uh, a onda kako sam pisao uh, faks, uh, postalo je sve teže u životu uh, i taj fakultet je bio težak i uh, još se baš u tom periodu neke, neke stvari izdogađale i moji roditelji su se rastali na toj dok sam ja bio prva godina fakulteta i uh, prekinuo sam onda vezu sa, sa jednom suromskom s kojom sam bio i i ono sam i pao tu prvu godinu, tako da ovaj te godine se svašta, svašta istogađalo. Sve ti palo na u, u, u godinu dana? Da. Je li ti to, evo, ipak je to jedno posebno razdoblje gdje ljude te turbulencije obično ponukaju da počnu razmišljati o Bogu, je li tebi isto tako možda došla misao Boga da bi možda tu mogao naći nekakav mir u vjeri? Pa Možda polako, možda malo, ali nije taj prijelaz se dogodio baš naglo. Ovaj, ja sam bio malo, sam reći, tražio, bio sam dosta izgubljen u tom, tom periodu i polako sam, polako sam se pokušao pronaći, ali nije to, nije to išlo bez Boga. I onda kad je izgledalo da je sve palo u vodu, dobio se jedan mail koji je bitno promijenio cijelu priču u tvojom životu. Da, ovaj... Čem se radi? Da. E, nama su na fakultetu slali razne, razne mailove. E, Stvarno svašta. Ono, od izložbe Mačaka do... Svašta smo mi dobivali. Tako smo mi dobili mail da se održava duhovna obnova u Mariji Pomoćnici tamo za fakultete i da će se za naš fakultet isto održati. I ovaj... I ja sam to prvo vidio i mislio sam kao... U redu, ono, u redu. Nije, nije meni to baš puno ovaj, odlačilo pozornost onda sam to vidio na facebooku onda sam to vidio na stranici našeg fakulteta onda sam to vidio eh, na forumu i tako ja sam to vidio na tri četiri pet puta i svaki put kad bi ja to vidio ja sam to još malo pročitao pa još malo pa još malo i ovaj, onda sam vidio da se se održava negdje na, negdje na kneži i nisam ni znao koja je to eh, gdje je to koja je to crkva nisam uopće znao Šta to je? O, nisam ja ni znao baš šta je duhovna obnova. Ja sam vidio duhovna obnova, dobro, o, ovaj, ja, ali nisam ja baš razmišljao o tome da bi ja išao na to. Ja sam samo mislio zanimljivo, ali nisam baš razmišljao da bi, da bi ja na to otišao. I onda sam vidio jedan članak od jednog, na jednom portalu gdje je pisalo nekad najugledniji hrvatski fakultet, FER, poziva svoje učenike, poziva svoje studente na duhovnu obnovu. I onda sam ja pročitao taj članak i u tom članku je bila hrpa neistina, hrpa gluposti. Prozivali su na ono, naš fakultet. Bila je hrpa, hrpa izmišljotina o tome. I onda su objavili još jedan članak gdje su bili komentari ljudi kao da kak se to jedan fakultet usuđuje i tak razno razni ručni komentari. I onda meni pa ono kad sam o tome razmišljao, kad sam to gledao, mislio sam ako su oni toliko protiv toga, mogli bi to biti dobro. Ovaj, i odlučio sam... Pametno, razmite, pa da. <laughs> mm -hmm. Tako da, baš je bilo puno ono, e, ružnih komentara, puno ono, ružnih riječi, puno, puno, ono, puno tog lošega iz ničeg. Stvarno, mi smo dobivali i pozive na svašta, na svašta nešto. Nije to bila jedina stvar. I onda sam odlučio da ću otići. E, I tako, to, to je bilo, e, to je bilo negdje kraj jeseni, početak zime, 11-12 mjesec. E, moje te druge godine, odnosno prve godine, drugi put studiranja i ovaj, odlučio sam da ću otići. I došao sam na knježnju, nisam znao, kol, nisam znao kako će to izgledati, nisam znao što je duhovna obnova. Um, i mislio sam šta na tri tisuće studenta koliko može biti katolika, Dvadeset. <laughs> nisam znao. Ovaj, I nis, nisam znao ni kako će to točno izgledati, bilo se spominjalo klanjanje, nisam znao što je klanjenje. Ovaj, i dobro, ja sam došao u crkvu, mislio sam da će to možda biti u nekoj maloj dvoranici, nekoj sobici. Nisam znao kako će to izgledat. I kad sam došao tamo na knježi, u Mariju pomoćnicu, e, puna crkva. Puna crkva, bilo je puno i e, bio je naš zbor, safera, bilo je... E, ono, sve je bilo popunjeno, ni, nisam imao ni gdje za sjest, sam tam iza. I ovaj... I mogu ti reći da me baš dotaknula ta, ta duhovna obnova. Ovaj, bila je, nek, bila je misa, e, to je bilo nakon dosta dugo vremena da sam bio na svetoj misi. Ovaj, bilo, je, e, bilo je klanjanje, kasnije kratko, bila je bila je isto neka kratka kateheza. I, ovaj, I jako me to sve skupa i dotaknulo i taj velik broj e, mladih koji uopće nisam, nisam mislio da je to moguće. I ono, općenito me duh sveti nekako, ja bih rekao, u tom trenutku počeo, počeo malo zahvaćati. I ovaj, i baš me ta duhovna obnova obnovila <laughs> i promijenila. Ovaj, stvarno nisam, tati, u tom trenutku sam baš bio ono... E, bila je i teška situacija u životu malo i stvarno mi je nešto tak, e, tako trebalo. Tako da ovaj... I onda pred kraj te duhovne obnove. E, svećenik koji je vodio obnovu rekao, pa vi ste svi ovdje, svi znate matematiku, fiziku i to. Nama treba neko ko, ono, ko će držati instrukcije pripreme za maturu i to pa dajte se javite kao nemojte svoje talente držati za sebe i meni je to stvarno sam dobio nek, dosta jak poticaj da, da se ja u tome dam stvarno sam se osjećao nekako uh, jadno da sad nešto što ja znam i da ne pomognem drugome i htio sam, htio sam se ja uh, uključiti početi na neki način služiti i onda si se javio uh, instrukcije, ali nisam dobio odmah odgovor pa da, mislim taj svećenik je to tak rekao da se ja mislio da će se on sutra javiti, to je, međutim nije. Ja sam bio, ja sam bio našao na web stranici Župe e mail, poslao sam mail, ono, sa info, svojim informacijama i da bih htio držati instrukcije. Međutim, nigdje odgovor, niko meni ništa ne odgovara, ovaj, i ja sam se nekako sveko dojam da, ono, e kažem da će to stvarno se dogoditi vrlo brzo, da ću ja se tamo uključiti, da će se nešto početi događati, međutim ništa. I ovaj, ali ja sam ta misa i ta duhovna ja su me stvarno dotaknula ja sam nastavio ići na svetu misu. Polako, ne, ne baš svake nedelje, ali sam krenuo nakon onog stvarno dugo, dugo vremena što nisam išao. I ovaj, ja sam tak polako, polako sam se malo počeo približavati opet, uh, opet Bogu. Ovaj, ali, evo, nisam, neko vrijeme nisam se ja uključi, u, uključio, ja sam čekao taj odgovor i ništa se nije događalo. I to je bilo nekih uh, tri, četiri mjeseca. To je bilo tako u 12. mjesecu, a tek sam u četvrtom mjesecu se uključio. I m, tek nakon par mjeseci, tek nakon ono, dva, tri mjeseca su mi se povratno javili i rekli da, ono, da zapravo trebaju, trebaju nekog da, da im pomogne. Tako da to, taj period je stvarno bio dosta dugačak. Ništa se tu nije dogodilo preko noći. Ali kroz cijelo to vrijeme sam ja polako, ono, malim, malim koracima se približavao ponovno Bogu. Onda si napokon počeo davati instrukcije i uključivati se u razne aktivnosti za mlade, jer si tu onda našao svoj put za rast u vjeri. Pa da, trebalo je neko vrijeme dok sam se ja, dok sam se ja u to uključio i onda je došao konačno i taj četvrti mjesec kad smo se dogovorili da ću krenut e, držati instrukcija. I ja sam polako tam krenuo, ja sam išao jednom tjedno tamo i nisam se ja baš uključio u ostale sadržaje. Nisam ja ni znao baš da je to tako aktivno, ni da, ni da postoje neki, do, i sadržaj, ni da, da toliko mladih ide tamo na, ono, na, na sve to. Ovaj, u to vrijeme sam ja povremeno išao na svetu misu. Nisam još baš niti bio redovit, niti sam baš, ajmo reći, nešto što u vjeri, ali sam se polako krenuo približavati Bogu i molitva je tu sve više dolazila i sve to polako, polako krenulo. Ovo, mogu reći da me stvarno me to držanje instrukcija u jednu ruku ono isto formiralo i kako sam sve više se tamo približavao i polako sam se uključivao u sve to. I bilo je, evo ja, baš isto zanimljivo, oratori na Sljemenu planinarenje. Ja sam rekao volim planinari, volim ovaj, ići u prirodu. Pa ono, zašto ne? Zašto ne otići sa nekom novom ekipom? Zan, ono, zanimljivo. I tako sam, tako sam krenuo, ovaj, tako sam otišao. Taj, jedan put se to održalo sa, e, sa ekipom sa Knežije e, gore na Slijeme. Ono, to je bilo jedno planinarenje, jedan dan, malo druženje gore i to. I, ovaj, I to mi isto, isto opet sam se iznenadio, stalno iznenađivo koliko ima i, i mladih i kako je to sve skupa i živo i stalno me neko kroz sve to duh sveti potica da još, da se još više uključim, da još više tražim Boga, da se još više dam u sve to. I eto, nakon toga oratorija na Sljemenu još sam nastavio, još sam nastavio držati te instrukcije i polako je završavala ta godina, matura se održala. Ovi moji učenici su prošli dosta dobro i, i, ovaj, i ta godina je bila gotova i onda me svećenik koji je, koji je bio tamo vodio oratoriju to pitao da li bih htio doći na ljetni kamp, nisam ni znao da postoje neki ljetni kampovi, kao ono postine na brač kao ono tjedan dana malo, de, to, je, to je bio termin za volontere i kako sam te tu godinu volontirao da, ono, da odem s njima, da ono malo e, druženje, molitva i to. Meni to zvučalo odlično i ja sam se odlučio, odlučio sam se otići. I e, ponovno nekako u toj godini opet neki mali događaj koji me još više približavao Bogu. I opet u tih tjedan dana, ono, svaki dan je bila sveta misa, molitva, malo. Tu sam se ja opet krenuo malo sve više približavati e, vjeri i, i Bogu. I onda sam napokon završio i to prvu godinu fakulteta. Tako da, evo, kak sam se počeo i, i duhovno mijenjati, tako se i druge stvari polako počele poslagivati. Bog je sve stavio na sve Da, mjesto. polako je to krenulo. E, s obzirom da, da si živio na svetom duhu, evo, unatoč ovim tvojim aktivnostima na knježi, prijatelj te je pozvao na nekako duhovno događanje na svetom duhu. I ti si otišao i onda si to te skroz... Da ne kažem općinu, ali se svidilo, da? Je, je, je. Ja sam tad bio dosta aktivan, mislim relativno aktivan na kneži oko tih instrukcija i toga, ali me prijatelj pozvao da li bih htio doći na susret mladih e, na Sveti duh. I meni se to činilo dosta zgodno, jer mi je jako blizu da ja sam tamo živio i, ovaj, i zanimalo me ono, šta postoji, nekako ono... E, bio sam novo vjeri i zanimalo me šta se sve događa i šta postoji i odlučio sam otići na njegov poziv i to je, bilo, to je bila ta jesen te godine kad sam konačno završio prvu godinu i bio druga godina. Ovaj i odlučio, da, odlučio sam, odlučio sam njegov poziv tamo doći i to je bilo, to je bilo dosta malo događanje, tad bilo je dvadesetak ljudi, ovaj, i to je bilo, ta, to je bilo bila je sveta misa i nakon toga kratka kateheza, klanjanje i slavljenje. Ovaj, to su sad bili počeci eh, DDV-a duhovno duhovitih večeri na Svetom duhu. To je te godine krenulo. To, su bili, to je bio praktički prvi susret. To je tad bilo jako malo. Tad je bilo, mi smo se nalazili u kapelici i to je bilo možda dva ljudi. Tad me je Fras pitao da li bi se ja htio uključiti u, u zajednicu. Nisam ja tad znao šta je zajednica ni šta to točno znači, ali sam pristo. Ovaj, I tako su krenuli, tako su krenuli um, ti susreti zajednice i tu sam onda bio sve aktivniji. Uključio sam se u aktivnosti zajednice, uključio sam se, redovito sam išao na, na susrete ddv -a. i polako, polako, je to sve krenulo rasti. Zajednica je bila sve veća i sve više i više ljudi je dolazilo. To je, ovaj, polako smo i iz kapelice se prebacili u crkvu. Uh, sve više i više ljudi je, je tu krenulo ići. To je bio onda i prvi Antonovski hod i puno se tu aktivnosti oko toga krenulo događat i svašta se tu pokrenulo. I tako je ta godina završila. Ja sam uspio završiti i tu godinu. I polako su onda te godine krenule ići. Ovaj, ja sam... Meni je i na faksu krenulo. uspjeva sam davati godinu za godinom. Uh, I te godine na na DDV-u i u zajednici su isto brzo prolazile i sve, to je sve više raslo i raslo i raslo. Danas dolazi 700, 800 ljudi i više, puna crkva ovaj, na te susrete. Polako je, to, polako je to sve skupa raslo. Moje godine su na faksu isto, isto išle. I ono, ja, to, to, cijelo služenje i to cijelo ovaj, um, iskustvo u zajednici i Uh -huh. kroz sve tome promijenilo. Ovaj, ja sam tamo u e, sastavljanju razglasa bio je u takvim tehničkim stvarima i to me dosta obilježilo. Ovaj, Konačno sam našao neko mjesto gdje mogu služiti kroz neki svoj talent. I to je bilo ono na što me nekako duh sveti pozivao cijelo vrijeme. I ono kad sam ja na onom prvom susretu, e, na onoj duhovnoj obnovi, e, osjetio taj neki poziv za služenjem, on se nekak nastavio kroz, kroz sve te godine i dobio neki svoj uh, oblik. Dora, da nastavimo malo s tobom. Uh -huh. Ajde nam ispječa. kako ste se ti i poznali? Pa evo, ja sam uh, polako privodila faks kraju. Bila sam tad upisala i drugi fakultet i baš mi je bilo, sve mi je nekako išlo. Baš mi je bilo i lijepo i u Zagrebu, bila sam uključena u te instrukcije, Uh, imala sam stalo... sve sjelo na svoje. da sve je sjelo na svoje meni je baš bilo super i pripremila sam se da krenem na praksu u zadar često sam tako planinarila sa prijateljima i zapravo sa tom našom zajedničkom ekipom i zapravo igrom slučaja uh, smo preko te zajedničke prijateljice smo se upoznali na jednom od planinarenja i tu smo se upoznali u autu i eto Kverim me kasnije pozvao na piće ja sam se nekako odvažila, rekla sam kao može, iako uopće nisam bila zainteresirana, ali on je, ja sam mislila da je on jako drag, nemam razloga da ga odbijem, pa idem to prihvatiti pa idemo, nema veze. Ali nisam ništa od toga mislila i nastavila sam sa svojim životom, tad sam bila veslala u sportu, duhovne obnove, sve, nisam ja tome pridavala nikakav značaj. Kvirine, baš negdje u tom Periodu, ti si se baš intenzivno molio Bogu za buduću suprugu. Činilo se kao da se neće nikad pojaviti, puf, sjedne ti, kretebe u autu. Ali, doslovno, da, stvarno je tako bilo. Ovaj, ja sam već dugo vremena molio sa svoju buduću ženu, ali ona nikako da dođe. Ovaj, ja sam bio tak, tako nekako... Ovaj, E, okružen sa puno i djevojaka i općenito ono kretu se među jako puno ljudi al nikako da se pojavi e, tamo buduća žena da <laughs> ovaj nekako u tom periodu nisam ja baš e, toliko intenzivno o tome više razmišljao malo sam bio ovaj nisam više tome toliko, toliko bio nekako zabrinut oko toga nego sam naprosto ovaj, prepustio Bog. bogu mm. i kako bude ovaj i kako sam to prepustio Bogu, tako sam tako ona sjela sa mnom u auto. <laughs> ja bi se nadovezala. Ovaj, na tom planinarenju je on bio dosta, dosta uporan i naporan i zapravo zato sam ja i pristala da s njim izađem jer sam se nekako njega morala riješiti da svi ne skuže da on baš mene nekako tu cilja. I meni je bilo jako neugodno jer mi smo bili u restoranu i on je s drugog kraja restorana došao mene ponuditi s picom. Pa onda na benzinskoj je čaj, ćeš Meni je bilo neugodno ga odbiti kao dobro, dobro. I, ovaj, I tako nekako sam zapravo pristala i da izađemo kasnije. Naprosto je bio uporan. Inače ne bi. Ja sam bila skroz u nekom drugom, drugom filmu. Ja sam bila to da ja idem u Zadar, ja idem na praksu. Ne treba meni to. Ja ću njemu pristojno ga odbiti. To, tako će to biti, ali evo, on je bio dosta uporan. <laughs> A ti si bila toliko pristina da ja nisam ni skužio da ti mene želiš odbiti ovaj tako. Da, <laughs> da, da. da. A to. <laughs> A viš, isplatila se upornost. Da. da. Bogu hvala, neka, neka. Da. I onda ste otišli na prvu jednu kavu, samo da. vas dvoje. Da, ovaj, brzo poslije što smo bili na tom izletu, ovaj, smo išli na kavu. Um, ja sam je bio baš na tom izletu sliko, pa sam onda poslao te slike i tako malo smo krenuli pričat. Ovaj, I onda smo išli na, išli smo na kavu, u slastičarnu. I nije ni ona baš imala neko očekivanja velika, nisam, nisam, niti ja. Ali evo, ta kratka kava je potrajala dok nas konobar nije zamolio da odemo. <laughs> oh, ja sam imala cijelo vrijeme plan da ću ja otići na misu mladih u po, Je bila misa i kao ok, sad ćemo mi biti tu na kavi 5 minuta i ja ću onda samo reći ja sam planirala ići na misu mladih i ja ću otići. I onda nešto mi smo se zapričali, ja pogledam na sat i već je prošlo sam i ja više nisam mogla zapravo, nisam imala više šta reći naprosto. <laughs> da, tako da ta prva kava je bila jedno 5-6 <laughs> Bila je duga, da. <laughs> na kavi ti se Kvirin jako svidio, ali svejedno si ti držala nekakav štit, neprobojni koji ti nije dozvoljavao da napraviš iskorak naprijed. Da, um, ja sam se zapravo dosta dugo već molila za muža, ali ne da se on baš skoro pojavi. Nisam ne se ja baš osjećala. Ne sad. <laughs> uh, nisam se baš osjećala spremno. dođi <laughs> <No, no, no. laughs> nisam se baš osjećala spremno za to. I nekako sam ja u glavi imala sve svoje planove. Meni je sve išlo kako sam ja htjela. Sad ću ja završiti fakultet. Sad ću završiti drugi. <laughs> idem planinariti, idem se družiti s prijateljima, vraćam se u Zadar i nema sad tu naprosto... Nema prostora. Nema sad tu vremena ni prostora, ni naprosto sam nekako cijelo vrijeme bila na nekoj distanci i samo planirala kako ću ja njemu reći pa ono, gle, ja idem, ja idem u, Zadar u Zadar i da. Reci, kako ćeš ga se riješiti? Da, da. ja sve nešto to kao ja ću se njega riješiti i baš su mi tu to... Puno pomogli. I baš ih je sam Bog poslao i jednu prijateljicu i tatu. I baš je bitno i sad u braku se u, u nekako družiti sa takvim ljudima koji nas povezuju, a ne? Koji nas a, Razvajaju, razdvajaju, da. da. Pogotovo je to nekako ono u ženskom društvu gdje kao on je ovakav, on je takav, ajme on ovo. E, I onda se druga žena isto žali, ali zapravo to nije, nije način. Mi, mi smo zapravo odabrali jedno drugo i trebamo zajedno rastu svetosti i to je sad to. Znači nema sad da nas neko rastavlja. Jedna prijateljica, ona baš zna me, pozna me cijeli život i zna da, da želim obitelj, ali zna da sam tako nekako više vezana za neke svoje planove, kako ću ja, nisam ja spremna, nisam ja sigurna, nisam ja dobra i to. I sve će se meni dogoditi kad ja hoću. I u biti ona me nazvala i pričali smo tako sat vremena. Ona je bila baš ljuta šta ja to izvodim, ka, <gled> zašto se zašto ja tako ponašam, nemoj biti takva ona je baš bila ono izravna i baš mi imamo takav odnos da se izravno kažemo, a ovo vam je stvarno baš me pogodilo. Malo da, malo očekivala. više nego što sam očekivala. Da, i onda je mene rekla kao pa odi na, evo, radi šta hoćeš, briga me, kao ono, izvodiš gluposti, ali radi šta hoćeš, ali evo, odi bar na pet kava s njime, pa onda, onda kao prekini. I ja rekao, dobro. I tako smo mi zapravo na kraju i otišli na pet kava. I da. puno više. A, da, i puno više. <laughs> ovaj, I još jedna stvar što je bila, ja sam tad uh, vratila se u jednom periodu opet u Zadar i išla planinarit, je po svom planu, Kviren je bio tu, ali ja, eto, idem u Zadar idem planinarit. I našla sam se jednu večer s tatom, koji je zapravo cijelo vrijeme znao da se ja viđam s Kvirenom. Ja sam njemu odmah rekla i za prvu kavu i za sve, i stvarno on sve i zna. I ovaj... Ja sam njemu rekla kao izlazim s njim, ali on je meni super, ali ja baš nisam za to spremna. Ja sam sad za neke druge stvari, on je dobar, ali ne znam i tako. Um, tako sam ja s njim pričala i tata mi je stvarno izravno rekao, ovaj, ono, ne bi mi se to svidilo da neko to radi tvom bratu ovaj, da se tako ponaša, koja prema njemu ono, izlazim s njim i to, a zapravo ono, kujem plan kako ću ja pobjeći. Sad... <laughs> ja pobjeć? I ono, cijelo vrijeme nekako se mi golim. I... I rekao mi je kao, dobro, ajde radi šta hoćeš, samo nemoj glumit. I ovaj, tebi je sada super, ti si su u nekoj svojoj sigurnosti. Um, ono, ne, ne moraš nikome pokazati kakva si zapravo. I to je zapravo bila istina. Meni je bilo super, ja sam izvana bila neka super cura, sve mi je išlo po kako sam htjela, sve mi je, baš, baš mi se sve slagalo, ali zapravo nisam htjela da me neko zapravo upozna i nisam htjela taj neki, um, nisam se osjećala spremno uh, za takav velik izazov kao što je brak i kao što je nekom biti, u dobroj i zlu zdravlje i bolesti dok nas smrt ne rastavi. A znala sam da, da ćemo prema tome ići ako budemo u vezi. Ali onda su počeli novi problemi. Sve je bilo lijepo, krasno, ali onda je Dora otišla u zadar i sad se odjednom vaša veza pretvorila u vezu na daljinu. Kako ste to prebrodili? Pa je, ovaj, to mene je nekako sve je lijepo krenulo. Mislim, ja nisam baš primijetio to. Mislim, jesam, ali ne do te mjere. Ovaj, to njeno meškoljenje i izmotavanje. Mislim, znao sam da ona je imala ono, planove drukčije od toga da mi je budemo u vezi i da se ja, sad tako brzo zapravo vjenčamo, ali... Um, ali eto, nekako je sve krenulo zapravo svojim putem i stvarno nam je to bilo lijepo i prohodali smo i dosta brzo. Ovaj, I nakon tih mjesec dana izlazaka, um, evo, postale, krenuli smo, ušli smo u vezu i jako brzo ona je imala dogovorenu praksu dolje za faks u Zadru. I odjednom je ono naša veza postala veza na daljinu. Ali to nam je zapravo jako dobro i došlo i mi smo nekako i kroz uh, cijeli taj naš uh, boravak ovdje u Zagrebu, kroz tih uh, mjesec dana hodanja u biti, E, smo mi, e, to jest izlaženja, smo mi svakodnevno išli, test tj. svaki tjedan išli na, na misu nedeljom kad smo ovaj, i onda kad smo i prohodali smo e, počeli moliti svaki dan tako da zapravo to nas je, onda nas je i ta veza na daljinu zapravo Isto dodatno još približila, ono, mislim malo ironično, ali približila jer puno smo pričali i, i, i molili. Da, zapravo smo imali neke temelje prije tog odlaska u Zadar i stvarno baš je to bio, kako da je bilo izazovno, baš je bio lijep period jer smo se stvarno čuli svaku večer i nismo imali neka, neka zabavna druženja, ono sad ćemo ići negdje u restoran, sad ćemo ići negdje. Zapravo je bilo prilično dosadno, ali nama je bilo super. Mi smo pričali po nekad do tri sata bi znali pričat na večer i stvarno smo se jako dobro upoznali. Nije to bilo puno vremena, ali da se mi znamo, ali stvarno smo se jako lijepo uspjeli upoznati u to vrijeme dok smo zapravo bili odvajeli. Da, i onda to vrijeme kad smo bili skupa, jer Dora je dolazila, mislim, do, relativno često, barem tako svaka dva tjedna ovdje. Jer sam I, još studirala. Da, još je studirala, to je drugi fakultet, jer naravno, <laughs> <laughs> zašto samo jedan? <laughs> Ovaj, tako da, e, onda smo se bili viđali. Onda smo to vrijeme zapravo koje smo imali skupa provodili ono... M, dobro, stvarno lijepo. Tako da, ovaj... Ba, da, smo iskoristili se, smo vrijeme, možemo reći, Baš smo ga iskoristili i onda smo zapravo i dosta brzo ju poznali i obitelji, ona moje i ja njezine. I ja sam išao dosta brzo i kod nje dolje u Zadar i vidio Zadar i da. sve lijepo, morala mi je sve pokazati i tako, ovaj... E, Tako da zapravo, koliko god se malo, malo smo se možda i bojali na početku te veze na daljinu i bilo nas malo i strah. To nije bilo kratko, to je bilo nekih koliko, osam, sedam mjeseci, šest, o, mjeseci. Pa Tako da to je bilo dosta dugačko. Šest mjeseci. Šest mjeseci da. To je bio ozbiljan test. Je ona, to je bilo dosta ozbiljan test. O, je ona dolazila i to, ali bilo je to duga, dugački period da smo ono, na daljinu. A tek smo prohodali. A tek smo zapravo. prohodali, da, nakon ono, par ali baš nam se to da. izgradilo i baš je, baš je to evo, bilo... Na kraju se to pokazalo stvarno kao blagoslovo. da I smo se tu približili i jako dobro upoznali. Da. I tak, to vrijeme koje smo provodili fizički skupa baš je bilo, bilo kvalitetno. Da, i onda brzo je to nekako i prošlo. Da, to je jako Združili brzo smo prošlo. se, ono, to je bilo ljeto, kvirin je, bi došao... Uh, ja došlo bi na, na vikend i tako, da. Na, na kupanac. Na kupanac, da. <laughs> da. Da. Da, da. I tako da je pozna i moje, ja sam isto vrlo brzo njegove i tako je nekako sve išlo vrlo, vrlo lako. Onda sam se, u 11. mjesecu ja sam se vratila u Zagreb da završim fakt, da rješim, da diplomiram, da položim taj stručni ispit i to se nekako sve hoću, neću, hoću stići naučiti, neću i tako eto, e, mjesec danas smo još zapravo hodali da smo zapravo bili blizu jedan drugoga i onda smo se i zaručili. No. Kviri, naj nam ti ispričaj kako je izgledalo taj moment kad se zaručio. E... Pa ja sam se odlučio negdje u desetom mjesecu da ću, da zaprositi. Ona je još bila, ona je još bila tad u Zadru i ja sam kupio prsten i onda sam čekao zapravo taj pravi trenutak da ona diplomira, da riječi se... ti to? Pa nisam iskreno, stvarno nisam. Malo je još bilo rano, jel? Pa ja sam bila jako u tome da završim fakultet, A, da... A, misli su ti bile više... Misli su mi bile na, na, na drugim mjestima i tad se dosta naših prijatelja i zaručilo i ženilo i ja sam nekako... da sam ja razmišljala o braku i to vrlo se meni to rano pojavilo, ali ja nisam tome pridavala značaj jer su se svi nekako vjenčavali, pa ne, ja sam mislila sam ja pod dojmom. Ali dobro, da, da. nekako ti je izgledalo da sve ide svojim tokom, pa ono, fuck, so... Ono. Da, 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 nisam joj tome baš da. neki značaj pridavala. Ali Kvirin je mutio. <laughs> Njegovi su planove bili drugčiji. Kvirin, nastavci, pa da, nastavci. Ovaj, pa ja sam bio kupio taj prsten u desnom mjesecu, onda sam čekao da se konečno ta priča s faksom privede kraju. Međutim, to nikak, ono, i produžeci su bili i svašta. Nikak to, nikak to završi, penali. to je penali, da, dosta se. <laughs> O, čas je bilo, produžit će, neće, produžit će, neće. Ako bi produžilo, ono bi to značilo da ide opet u zadar o, na par mjeseci. To je bilo opet o, onda bio malo se dramatično. Onda je to bilo malo na mukama. Tako da ovaj, sam se stvarno nadao da će to završiti. I na kraju je konačno uspjela, ali bilo je to puno, puno biće neće. I ništa je, ovaj, u 12. mjesecu onda ona i diplomirala, ali ja sam dva mjeseca čekao sa prstenom. Ovaj, iščekivo <laughs> e, rezultate i ono, Um, I onda je taj faks bio gotov i ona je još išla kod svojih, uh, taman je bilo, bio Božić, išla je kod svojih ovaj, na Božići do nove godine, a ja sam imao taman godišnji ovaj, za Božići za novu godinu. I onda sam ja došao nakon Božića do, do, nje dolje u Zadar. I ovaj, a mi smo na jednom od prvih izleta smo išli zajedno kad smo bili, kad smo bili sami. Išli smo na to jedno brdo kamenjak iznad, to je iznad Vrane, tamo iznad branskog jezera kod Pakuštana i to je relativno blizu Zadra i to nam je bilo jako lijepo mjesto. Tamo ispod ima, to je u biti jedan vidikovac, a ispod toga ima jedan križni put. I to mjesto nam se jako, jako svidjelo, meni se svidjelo i njoj je to bilo isto jedno od stvarno ljepših mjesta. I onda sam ja bio malo naporan kad smo bili, kad sam bio kod nje, da kao ajmo, ajmo tamo. Ovaj. I onda smo mi tamo i otišli. A bio je, bio je, nije bio dobar dan u smislu vremena, bilo je baš bilo ručno vrijeme, ali nije bilo više drugog dana, ovaj. ja sam bio tam nekih 5-6 dana kod nje dolje i nije ko, baš zapravo bilo... Ko će bilo... sunce dočke. A Kviri nije lik koji ide usprkos vremenu i to on kad da, je odno... Da, ja sam dosta oko vremena. Kad vidi prognozu on, on je pažljiv, da. da. Ovaj, a taj dan ono, mi se bili pripremali, bili smo nešto ono, po doma radili, spremali što je trebalo kod njenih. I ovaj, vani ono, katastrofa od vremena, vani ono, grmljavina, <laughs> ono, užas. A Dora meni kaže kao, jes ti kao, kao pa daj, kao je sigurno da oćemo. ja kao, ne, ne, to će se razvedri, to je sad samo jutro, ono. I mi smo došli tamo i stvarno se malo počelo razvedravati polagano, ali mi smo, mi smo se parkirali tamo na tom jednom parkingu smo se malo spustili da izmolimo križni put. I taj križni put u biti vodi do, do vrha, do tog Jedikovca. Ovaj. Da, ja sam smo... zapravo često molila križne putove dok sam bila sama i to, i jako volim križne putove različite. Um, I evo, to mi je jako drago mjesto i jako mi je drago tamo otići. I to je bio jedan od prvih naših izlata gdje smo zajedno tako čitali taj križni put i molili. Evo, baš mi je drago da je izabrao to mjesto i da smo isto izmolili križni put. Pa da, i općenito smo kroz vezu zapravo dosta molili križni put. E, da, je to bilo isto jako lijepo i meni je to isto, isto postalo stvarno drago. I ovaj... I ništa, onda smo mi došli tamo i krenuli smo molit, molit križni put. Meni već negdje na sedmoj, osmoj i ja nisam baš više bio bio e, svoj. I ovaj, i ništa, onda smo mi polako to izmolili. A Dora meni cijelo vrijeme govori kao, te, kao, ja, ja, naš, ono, ja, meni malo, ono, kao slabo, ja se malo smijem, ne vrem pratit, ono, tri put pitam da ponovi. I to, Dora meni kaže, to ti od Južine, ono, Dalmatince, da, ono, sve bi Južini prepisali, kao, Južine, ju, Južine. Ona pet puta rekla Južine, a meni, ono, slabo, e, kao Južina, naš. Ovaj, i ništa, mi je ti konačno došli gore na taj vidikovac. Inače, to jako, jako puno ljudi bude tamo, to je baš ono lijepo mjesto. Ali taj dan niko, malo je vrijeme pomoglo. <laughs> ovaj, I ništa, baš nam se lijepo, lijepo posložilo da je, da je, da, je, bilo prazno. I ništa, onda sam, ondje sam, ju, ondje sam ju onda zaprosio. Jel' bio šok? Pa je. Je, mislim, prvi šok što mi je bio, ne, ne to pitanje, nego kako je on to uspio, uh, jer on je bio kod mene tri dana i ništa. Božić, on meni je dao poklon za Božić, sve, ja uopće nisam to znala, ja inače znam da on loše skriva stvari, baš ne taj ništa i to, <laughs> tako da mi je bilo jako smiješno da ga nisam poznavala cijelo to vrijeme, da je zapravo ono cijelo vrijeme imao prsten, mene to iznenadilo da je to uspio skrivati. Meni je to bilo prvo što mi se pojavilo u glavi. <laughs> pa da, mislim, ja sam s druge strane mislio da ona cijelo vrijeme kuži, da ja imam prste na ovo, nije kužila. O, ona je samo mislila da sam je tako malo smiješa. Da, da. I Dora, tako došlo vjenčanje. Vjenčali ste se, niste dugo u braku, nekih otprilike četiri mjeseca, tako je. Ljeto, ljeto Da, da, ljeto, da. da. Kako sad izgleda vaš život, kako izgleda vjerski život? Pa, lijepo, baš... Um od početka zapravo veze smo se molili svaku večer i stvarno smo odvojili vremena bez obzira da li bi se taj, taj tjedan ono, da, li bi se, da li bi Kvirin radio pa bi došao kasno ili bi se vidio sa svojim prijateljima, ja sa svojima nekako, ali stvarno smo svaki dan našli vremena za molitvu i ta molitva se mijenjala kako smo se i mi mijenjali. E, zapravo ono što, što smo najčešće molili je jedno za drugo i zapravo za te sve situacije u kojima smo se tada nalazili i sada evo uključili smo da svaku večer čitamo sve to pismo i zapravo većinom se zapravo molimo, evo sad smo se molili za blagoslovljen tek uh, i tako za te neke aktualne situacije koje su nam svaki put zapravo molimo se sve više nekako samo nadograđujemo to što smo prije imali. Pa da, trudimo se uključiti sve tu misu i, i to vrijeme kad smo bili razdvojeni stvarno smo uvijek gledali kad god je ona mogla isto kombinirati buseve i sve da uvijek kad god je ovdje da idemo skupa na misu i to je i dalje nešto što ovaj, uvijek prakticiramo da smo, da smo skupa na misi. I, pa i dalje zapravo nekako tražimo ono, mm, Tražimo zapravo zajednicu u kojoj, bi se, u kojoj bi se uključili. Sad smo krenuli na te susrete obiteljske zajednice i evo polako zapravo navikavamo se na, na ovaj obiteljski život i, i eto, tražimo se neko mjesto gdje ćemo služiti dalje. Pa da, mislim, ja sam i dalje još aktivan ovaj, oko razglasa i takve stvari, ali evo, sad smo sad smo u braku pa su sad ovaj, stvari malo drugće, ali evo, u ovom kratkom periodu smo se nekako na sve to e, navikli. Draga Dora, evo vrijeme je za glavno jelo. Što ćeš nam točno mm -hmm. praviti? Pravit ću zelenu tjesteninu a, sa tunom na crveno. Bravo, odlično. A što nam treba od sastaka? Tu sam već stavila maslinovo ulje. U, odlično. Odlično. Da, i onda ide kapula, crveni luk. Dobra. Da se malo zažuti. Dodat ću malo češnjaka. Pesto od bosiljka, češnjaka i malo parmezana brav, ima. Bravo, Da, uglavnom dodavat ću to tim redosljedom. Onda ću dodati tunu. Aha. I kad se to malo skuha, dodat ću sos od uh, rajčice. A cijelo uh -huh. vrijeme podljevam sa bijelim vinom. Vrh. Tako, kapulu staviti. Pa ne, ku, ne kuće ovi koji ne znaju šta je kapula. Da. <laughs> Evo ga. Jesi u brak ušla onako već znajući kuhat ili si se zajedno s Kvirinom učila? Pa zapravo više s Kvirinom, ali ja sam zapravo dosta toga više znala od njega, ali evo, svaki dan se učimo, pokušavamo stalno neka nova jela. Tako da, eto, pokušavamo... Um, pokušavamo se izazvati, ne da uvijek kuhamo jedno proširite te isto. Proširiti Da, proširiti <laughs> repertoar. On više kuha, tj. peče u pečnici, ja sam više ovako za ova. Pa dobro, super. Po po podijeli ste se, našli ste šta kome to je odlično. I tako, jedan tjedan kuham ja, jedan on. Uskočimo se isto nekad. Ali evo, tako smo se podijelili i tako nam je sad super. Super, baš odlično. Sad ću dodati malo ovog češnjaka. Kako napredujemo? Pa evo, super. Sad bi dodala malo vina, jer vidim da je već malo presušilo. Aha. O, sad kad vino, da, svoje, a? <laughs> da, već je zamirisalo. Je li radiš često ovako, recimo, dalmatinske neke specialitete? Pa zapravo ne, nismo se baš... Ali ti nedostaje? Pa fali mi, fali mi zadar, ali evo, dobro je... Uh, odvažili smo se za život u Zagrebu, odvažili smo se da kuhamo, ali nekako nam je... Uh, riba nam je ipak malo, malo veći izazov, pa nismo još se Do, u tome ukušali. i sad ću još dodati pesto. Aha. I malo još prokuhati, to je to. Pesta malo, ne treba toga puno, Pa jel? ne treba, da. Ali osjeti se fino. Dobro, Dora, mogli bi onda procijetiti strninu i da. za stol? I idemo. Može. Draga Dora, dvar, dragi Kvin, evo stiglo ovo jelo za stol, izgleda dobro, miriši dobro, pa pretpostavljam da će ovo biti super. Evo, ali pomolićemo se kao ovi. Može. <laughs> ime Otca i Sina i Duha i Svjetoga, Svjetoga. Amen. amen. Dori Bože, hvala ti na ovom jelu i hvala ti na, hvala ti na našem zajedništvu i na današnjem danu. Evo, molim te, blagoslovi ovu hranu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi još na početku, početku ta lunch, tako i sada ta i vazda i u vijeke vijekova. vijekova. Marija pomoćnice Kršćana. Moli za nas. Svi sveci i svece Božje. molite za nas. sve Sina i Duha Svetoga. Amen. Sve Dobar tek. Blagoslovi tek. <laughs> Hvala također. <laughs> Ajde da vidimo. bila Zakon. Idemo sad vidjeti kako je bočnica. <laughs> Moram priznat, sviđa mi se ova boja. Jel Totalno je, <laughs> baš totalno fora Pravo ono esensko jelo je. Dragi Kvirne, draga Dora, evo stvarno vam hvala od srca na predivnom druženju, društvu, vašem večeri, a posebno na vašem svjedočanstvu, evo baš mi je bilo zadovoljstvo. Evo, hvala tebi, bilo nam je, je draga. Hvala hvala. Evo draga braće i sestre, stvarno moram priznat da mi je večeras bilo... Neobično veliko zadovoljstvo biti u gostima kod drage Dore i dragog Virina jer mi ništa milije nema nego u ovom današnjem ludom i bolesnom svijetu vidite ovako dvoje krasnih mladi ljudi da se odluče na brak, onako puni pouzdanja u Boga i da se odluče na jedan normalan život bez imalo ove svjetovne sebičnosti i željama da se ugodi sebi, da se grade ne znam kakve karijere, znate već kako to danas ide. Već onako zdravo, baš s Bogom, u vjeri, ok, i karijera i sve to stoji, ali možemo i živjeti zajedno, možemo se i vjenčati. Pa to je najljepša stvar na svijetu. Neka vas dragi Bog sve puno blagoslovi i ja vas sve puno volim i neka vas dragi Bog sve blagoslovi. Držite mi se, Bog. Good